U multimedijalnom centru Putovima Frankopana Kaštel grada Grobnika predstavljen je prvi ovogodišnji grobnički frankopanski advent koji nudi brojne programe i sadržaje i jedinstvenu gastro ponudu. Ideja o adventu još jednom u okolici svakako je morala biti nešto drugačija i ponuditi nešto drugačije da bi privukla ljude skroz ovdje do Grobnika, iako Grobnik nije tako daleko kako se možda nekima čini. Imamo Frankopane, imamo bogatu srednjovjekovnu priču koju svakako treba i dobro iskoristiti. Pred nama je 10 zabavnih i gastromirisnih dana koji će posebno biti zanimljivi djeci. Ideja ovog frankopanskog našeg adventa je uživati u ambijentu, uživati u nekom drugom vremenu, zabaviti se dok vam djecu čuva netko drugi, stručno osposobljen, i uči ih o kome, o čemu, nego o Frankopanima, o našim divnim kaštelima, o našoj tradiciji. Mislim da je to spoj svega najboljega što imamo na jednom mjestu. Grobnički frankopanski advent počinje u petak 17. i traje do 26. prosinca. Tijekom radnih dana održavat će se od 16 do 22 sata, a vikendom od 11 do 22 sata. Za privući posjetitelje, a i turiste, treba imati više sadržaja. Ovo je jedan od sadržaja koje planiramo, kako je rekla i načelnica, započeti i da nam bude trajno i da bude iz godine u godinu. Uglavnom, jačamo atrakciju samog grada Grobnika i kaštela, koji je svakako jedan od najbitnijih turističkih elemenata u ponudi turističke zajednice i općine Čavle. U organizaciju su uključene udruge s područja općine, ali i susjednih, kao i djeca iz škole i vrtića. Ovo je zaista jedna lijepa priča, nastavak našeg projekta. On je završio sa financiranjem iz EU sredstava, ali upravo naša osnovna želja i misao se nastavlja. Sve priče koje se događaju tijekom ovog adventa su u velikoj mjeri vezane upravo uz naše Frankopane. Ovo je jedan prvi takav event koji smo napravili i realizirali u ovoj godini u suradnji sa općinom. A već idući tjedan u suradnji s lokalnim OPG-ovima promovirat će frankopanski kruh i frankopansku tortu. Organizatori adventa odlučili su iskoristiti cijeli kaštel za sve sadržaje koji su namijenili prvenstveno djeci, a onda i odraslima za njih u atriju kaštela, za djecu u južnoj kuli i ispred Sokolane. Gdje će biti smješten drveni vrtuljak, gdje će se upoznavati stari zanati, gdje će se djeca u konačnici družiti s vitezom i tako dalje. Puno vizualnih efekata, ne previše lampica, s obzirom da aludiramo upravo na vrijeme Frankopana i na nekakve, možda malo uvjetno rečeno, siromašnije Božiće. Udruge Palentar pripremati postarinsku, znači i kotliće i frankopanske kubazice, i moramo reći da će ugostiteljska ponuda unutar kaštela biti obojena, dakle, frankopanskim bojama, bit će se frankopansko kuhano vino, ješće se posebni frankopanski meni, dakle sve će biti prilagođeno tome. Svakako treba naglasiti atraktivan dolazak kočije s konjskom zapregom po pisma Djeda Božićnjaku, koja će djeca pisati na radionici, a za njih je pripremljena i igra Potraga za zmajevim jajem.